Ja sam već dugo upozoravao da nije dobro da Hrvatska ovisi o jednom izvoru energije, konkretno o ruskom plinu. Osobno sam organizirao jednu konferenciju prije 3 godine gdje su mi stručnjaci u Hrvatskoj govorili da LNG projekt nije isplativ, da nema opravdanje, da ruski plin je jeftiniji i pouzdani izvor. Sad vidimo gdje se nalazimo. Dakle, apeliram da vlada vodi računa o sigurnosti LNG terminala. Dobro da se taj projekt provodi do kraja. Bićemo u ovoj situaciji ipak manje ranjivi što se toga tiče, ali općenito mali je prostor što vlada ima da jednostavno ublaži ove posljedice koje slijede. Dakle, Rusija je svjesna poluge koje ima i da ne duljim sad, to se odnosi na cijelu Evropsku uniju, podsjetit ću da bivši njemački kancelar Schröder je zapravo postao glavni lobist Gazproma za ovaj projekt Sjeverni tok 2. Prema tome, mnogi ljudi dijele velik